Krajem 13. stoljeća politička ravnoteža na britanskim otocima bila je krhkija nego što se činilo. Engleska je od 11. stoljeća uspjela učvrstiti svoju vlast pod snažnim monarhijama, dok je Škotska ostala neovisno kraljevstvo, strukturirano u složenu mrežu klanova, plemićkih loza i regionalnih saveza. Unatoč tom unutarnjem bogatstvu raznolikosti, škotska kruna uspjela je generacijama održavati svoju autonomiju, odolijevati vanjskim pritiscima i zadržati vlastiti politički identitet. Ta relativna stabilnost počela se urušavati nakon smrti škotskog kralja Aleksandra III. 1286. godine, događaja koji je otvorio pukotinu koju engleski kralj Eduard I. 1286. godine nije dugo čekao da iskoristi. Aleksandar III. Ostavio je jedinu nasljednicu, svoju unuku Margaretu, poznatu kao djevojka iz Norveške. Sporazum s Eduardom I. trebao je jamčiti miran prijelaz vlasti. Margaret je trebala biti prevezena u Škotsku, udati se za engleskog nasljednika i, barem u teoriji, škotski suverenitet trebao je ostati očuvan. No sudbina je naglo intervenirala. Godine 1290. Margaret je umrla na obalama Orkneya tijekom putovanja prema otocima. Njezina smrt ne samo da je ostavila prazno mjesto na tronu, već je pokrenula i bezpresedansku krizu nasljeđivanja s više od 10 plemića koji su polagali pravo na prijestolje. Situacija je bila toliko osjetljiva da su sami Škoti zatražili od Eduarda I. da arbitrira spor. Na prvi pogled, engleska intervencija izgledala je kao diplomatski čin, pokušaj održavanja reda na susjednom teritoriju. No Eduard je imao mnogo širu i ambiciozniju viziju, pretvoriti Škotsku u vazalno kraljevstvo. Engleska je već vladala Walesom nakon nemilosrdne vojne kampanje, koja je završila 1283. a Eduard je želio dovršiti krug koji bi mu omogućio kontrolu nad cijelim otokom Velike Britanije pod jednom krunom, makar i neizravno. Jedva što je arbitražni proces započeo 1291. Eduard I. zahtijevao je da škotski plemići priznaju njegov autoritet kao vrhovnog gospodara Škotske. Jedva što je arbitražni proces započeo 1291. Eduard I. zahtijevao je da škotski plemići priznaju njegov autoritet kao vrhovnog gospodara Škotske prije nego što razmotri njihove zahtjeve. Taj je uvjet jasno pokazivao da njegova intervencija nije bila neutralna. Prihvaćanjem arbitraže škotsko se plemstvo zaplelo u pravnu mrežu, koja je jačala engleski položaj i slabila svaku mogućnost potpune neovisnosti. Nakon proučavanja genealogija i iznesenih argumenata, Eduard je presudio u korist Johna Baliola kao novog škotskog kralja. No Baliol je od početka bio oslabljen i stalno izložen pritisku. Njegova je vladavina u biti bila lutkarski režim pod engleskim kraljem. Eduard je zahtijevao danak, pozivao novog vladara na engleske sudove i naređivao mu da šalje trupe za vojne pohode koji nisu imali veze sa škotskim kraljevstvom. Kada je Škotska pokušala djelovati autonomno sklapanjem pakta s Francuskom, kasnije poznatog kao početak Old Alliance, Eduard je to protumačio kao izravnu izdaju. Taj je savez ne samo razbjesnio engleskog kralja, već je učvrstio uvjerenje da Škotsku treba potpuno pokoriti prije nego što postane punopravni saveznik kontinentalnih neprijatelja. Napetost je brzo rasla. Eduard je 1296. napao Škotsku i započeo razornu vojnu kampanju. Njegova vojska zauzela je strateški Berwick-upon-Tweed, uz takvo nasilje da su i suvremeni kroničari bili zgroženi. Tisuće stanovnika su masakrirane. Zatim je napredovao u unutrašnjost, porazio Škote u bici kod Dunbara i prisilio kraljevstvo na gotovo potpunu predaju. Baliol je svrgnut, zatvoren i kasnije prognan. Kako bi simbolički potvrdio svoju pobjedu, Eduard je naredio da se kamen sudbine, prastari simbol škotske monarhije, prenese u London i postavi u Westminstersku opatiju kao trofej svoje dominacije.
Sa Škotskom, koja je djelovala pokoreno, Eduard je očekivao da će vladati putem engleskih službenika, engleskih zakona i primjernih kazni. Škotski plemići bili su prisiljeni potpisati takozvanan Ragman Roll, opsežan dokument kojim su prisezali vjernost engleskom monarhu. Ispod površine ipak je tinjalo snažno nezadovoljstvo. Iako su mnoge plemičke obitelji privremeno popustile kako bi sačuvale svoje posjede, običan narod nije smatrao okupatore legitimnim vladarima. Zemlja je bila puna latentnih napetosti, spremnih na izbijanje. Engleska uprava postajala je sve nametljivija. Šerifi i dužnosnici, koje je postavila Engleska, djelovali su bez obzira na lokalne običaje, nametali previsoke poreze i sve strože kažnjavali one koji su pružali otpor. Osjećaj nacionalnog poniženja hranio je duh otpora koji je tiho rastao u selima, gradovima i utvrdama. U tom okruženju potlačenosti mladi William Wallace promatrao je, trenirao, sazrijevao i oblikovao duboka uvjerenja o slobodi i ugnjetavanju. Podrijetlo Williama Wallacea. Djetinjstvo Williama Wallacea teritorij je obavijen maglom, krajolik u kojem se povijest i predaja isprepliću kao da obje pripadaju istoj kolektivnoj memoriji. Kako bi se razumjela njegova osoba, potrebno je prihvatiti tu dvoznačnu sferu. Službeni dokumenti jedva da ga spominju prije 1297. Ali glasovi naroda, recitatori, kasniji kroničari i nacionalna poezija dali su mu podrijetlo puno nijansi. Sigurno je da je Wallace rođen u rascijepljenom svijetu, ne u Škotskoj uzdrmanoj vakuumom moći koji je uslijedio nakon smrti kralja Aleksandra III. I rastuće intervencije Engleske. Upravo u tom okruženju, napola pograničnom, napola okupiranom, počeo se oblikovati čovjek koji će kasnije potaknuti pobunu. Najprihvaćenija verzija smješta njegovo rođenje oko 1270 u Eldersleyu, blizu Paisleya u Renfrewshireu. No čak je i to predmet rasprava. Neki srednjovjekovni zapisi navode da je mogao biti rođen u Ayrshireu, području u kojem je obitelj Wallace imala obiteljske ogranke. U oba slučaja radilo se o krajevima dominiranim gustim šumama, vlažnim pašnjacima i razasutim selima, gdje je kontakt s klanovima, trgovcima, redovnicima i vojnicima bio dio svakodnevice. Nije to bilo posve udaljeno područje, ali također nije pripadalo jezgru najutjecajnijeg škotskog plemstva. Bila je to vrsta kulturne granice na kojoj su zajedno živjeli seljaci, obrtnici, mali zemljoposjednici i niži vitezovi. Obitelj Wallace pripadala je upravo tom sitnom ruralnom plemstvu, takozvanim manjim barunima ili lesser barons, što znači da su posjedovali skromne zemlje, neko nasljedno pravo i obvezu odlaska u boj kada bi to lokalni gospodar zahtijevao. Wallaceov otac pojavljuje se u nekim dokumentima kao Malcolm Wallace, u drugima kao Alan Wallace. To nije nebitan detalj. Zbrka oko imena odražava nestabilnost izvora toga vremena, ali također implicira da obitelj nije bila među onim lozama koje su pisari smatrali vrijednima preciznog bilježenja. Bila je to cijenjena, ali ne i moćna loza. Taj srednji položaj dijelom objašnjava kasniji uspon Williama kao neočekivane ličnosti. Nije pripadao eliti koja je tradicionalno vodila zemlju, niti je bio seljak bez sredstava, nego nešto između slobodan čovjek s osnovnim obrazovanjem, doticajem s oružjem i poznavanjem teritorija. O njegovu djetinjstvu postoje različite verzije. Neke predaje tvrde da je pohađao monašku školu u Paisleyu koju su vodili benediktinci. Ondje bi naučio latinski, gregorijansko pjevanje, čitanje svetih tekstova, pa čak i nešto logike i retorike. Druge verzije, osobito one koje je širio pjesnik Blind Harry, tvrde da Wallace nije samo govorio latinski, već da je raspravljao s učiteljima i pisao stihove. Vjerojatno su mnoge od tih slika uljepšane kasnije, ali jednako je moguće da je, poput mnogih sinova sitnog plemstva, dobio obrazovanje koje ga je razlikovalo od običnoga seljaštva. Osnovno znanje latinskog ne bi bilo neobično za mladića predodređenog za upravljanje imanjem, sklapanje ugovora ili razumijevanje pravnih dokumenata.
Ono što se čini neupitnim jest da je Wallace od najranije dobi pokazivao izuzetnu tjelesnu sposobnost. Kasne kronike opisuju ga kao visokog, snažnog čovjeka, moćnih ruku i zamjetne okretnosti. Iako se takvi opisi s vremenom obično uveličavaju, kao što je slučaj s gotovo svim nacionalnim herojima, postoje razlozi vjerovati da je Wallace imao fizičke kvalitete iznad prosjeka. Njegov kasniji život, pun dugih marševa, borbi i dugotrajnih bjegova, zahtijevao je iznimnu tjelesnu izdržljivost. U tom se razdoblju također kovao njegov odnos prema oružju. Živjeti u Škotskoj u 13. stoljeću značilo je živjeti s ratom. Napetosti među klanovima, lokalni sukobi i sve veća prisutnost engleskih vojnika prisiljavali su mlade na obuku od rane dobi. Koplja, lukovi i kratki mačevi bili su dio svakodnevnog krajolika. Wallace bi naučio koristiti ta oružja kao prirodni dio svoga odgoja, ne kao pripremu za pobunu, već jednostavno da bi preživio u svijetu u kojemu je nasilje uvijek bilo na korak udaljeno. Neke priče, prenesene usmenom tradicijom, tvrde da je njegov buntovni karakter počeo u djetinjstvu. Pučki zapisi spominju svađe s mladim Englezima, rasprave s lokalnim časnicima i izazove manjim autoritetima. Te je prizore teško provjeriti, no uklapaju se u osobnost koja mu je stoljećima kasnije pripisana. Ponosnog mladića, malo spremnog trpjeti zlostavljanje, s duboko ukorijenjenim osjećajem za pravdu. Ozbiljna historiografija izbjegava im pridavati činjeničnu vrijednost, ali oni čine dio škotske predodžbe koja objašnjava njegovo kasnije vodstvo. Lik Marion Braidfute, koja je prema Blind Harryu mogla biti razlog njegova ranog sukoba s Englezima, također se pojavljuje u nekim verzijama njegove mladosti, premda je vjerojatnije da je njihov odnos, ako je postojao, nastao godinama poslije. No njezino rano uključivanje u predaju otkriva nešto važno. Wallace je vrlo rano smatran čovjekom koji može nadahnuti naklonost, odanost i romantične tragedije, elemente česte u pripovjedanjima o junacima. Ako pokušamo odvojiti povijest od mita, jasno je da je Wallace odrastao u okruženju u kojem se škotski identitet jačao upravo zato što je bio ugrožen. Nakon smrti djevice od Norveške i krize nasljeđivanja, Škotska je postala ranjiva pred ambicijama Eduarda Pilaby. Kraj u kojem je Wallace odrastao bio je prepun glasina o prisilnim prisegama, novim porezima, nepravednim konfiskacijama i rastućoj prisutnosti engleskih šerifa. Za mladića snažnog karaktera, promatrati svoju zemlju podređenu stranim dužnosnicima moralo je biti ponižavajuće. Obiteljski život također bi na njega utjecao. Imao je barem 2 poznata brata, Malcolma i Johna. Malcolm, najstariji, naslijedio je obiteljsku odgovornost. John je, prema nekim izvorima, poginuo boreći se protiv Engleza u ranom sukobu. Ti gubici, bilo stvarni ili legendarni, oblikovali su sliku mladog čovjeka okruženog nasiljem i obilježenog nepravdama koje su gurale prema pobuni. Postoje i zapisi koji smještaju Wallacea kako putuje Škotskom prije nego što je postao pobunjenik. Neke kasne kronike opisuju ga kao čovjeka koji se kretao među opatijama, manjim dvorcima i seoskim gostionicama, promatrajući političku situaciju iz prve ruke. Iako te slike mogu biti pjesničke rekonstrukcije, pomažu dočarati formativno razdoblje u kojem je Wallace mogao shvatiti razmjere engleske dominacije. Druga predaja navodi da je Wallace proveo neko vrijeme u Dundeeju ili na sjevernim područjima, možda u društvu svog ujaka ili redovničkih učitelja. Lik ujaka svećenika pojavljuje se opetovano u kasnijoj književnosti, premda nema čvrstih dokaza o njegovu postojanju. Ipak, taj lik služi kao simbol nečega mogućeg, utjecaja crkve kao odgojitelja mladih s znanjem i moralnim osjećajem. Potkraj 1280-ih Wallace je bio mladi odrasli čovjek koji je već vladao oružjem, govorio vjerojatno više od jednog jezika, poznavao ruralne putove, imao kontakte u različitim krajevima i razvio duboku mržnju prema engleskoj vlasti. No još uvijek ništa ga nije stvarno razlikovalo od drugih ljudi njegova vremena.
Škotska je bila puna sitnih nezadovoljnih plemića, naoružanih seljaka, mladih s vojnim talentom i obitelji ogorčenih zbog engleskih nameta. Ono što je Wallacea učinilo drugačijim nije bilo njegovo podrijetlo, već intenzitet s kojim je odgovorio na politički kolaps svoje zemlje. To objašnjava zašto pripovijesti o njegovoj mladosti, iako fragmentarne, prenose osjećaj unutarnjeg oblikovanja. Nije se rodio kao heroj, ali jedan se u njemu stvarao. Ta transformacija prestat će biti tiha kada ga jedan nasilan, nepovratan i presudan čin izvede iz sjene i smjesti u središte povijesti. Ubojstvo šerifa iz Lanarka, napetost između Škota i Engleza dosegnula je kritičnu točku u godinama nakon invazije Eduarda I. Uprava koju je nametnula Engleska nije zahtijevala samo političku poslušnost, već je uspostavila i izravan nadzor nad lokalnom pravdom putem šerifa i dužnosnika postavljenih da nadgledaju svaki okrug. Te su osobe često strane zemlji kojom su upravljale, određivale kazne, prikupljale poreze i rješavale sukobe sve većom strogošću. U tom okruženju institucionalizirane represije nasilje je moglo izbiti zbog malih povoda koji su djelovali kao okidači mnogo dubljih nezadovoljstava. Upravo je u takvoj klimi William Wallace prvi put ušao u povijesne zapise povezan sa smrću šerifa iz Lanarka. Događaj koji se zbio oko svibnja 1297. obavijen je proturječnim verzijama. Engleski izvori opisuju ga kao naglo ubojstvo koje je počinio opasni pobunjenik, dok kasnije škotske kronike sklone su ga prikazati kao čin pravde ili odmazde. Jedna od najraširenijih verzija iz epskoga pjesništva Blind Harrya tvrdi da je okidač bila smrt Marion Braidfute, mlade žene iz Lanarka koju je Wallace navodno udvarao ili čak potajno oženio. Prema toj kasnoj predaji, engleski šerif William Heselrig naredio je da je ubiju kako bi kaznio Wallacea, što je izazvalo njegov bijes. Ipak, ta priča, koja je tijekom vremena poprimila romantične tonove, nema suvremenih dokaza i povjesničari je smatraju više patriotskom književnošću nego dokumentiranom činjenicom. Ono što je ipak provjerljivo jest da je Wallace, u pratnji male skupine sljedbenika, ušao u Lanark s namjerom da se suoči sa šerifom. Heselrig je bio jedan od najuglednijih predstavnika engleske vlasti u regiji i njegova se autoritet vezao izravno uz aparat kontrole koji je Engleska nastojala učvrstiti. Odluka da se napadne tako visok rangirani dužnosnik nije predstavljala samo izravan izazov engleskoj moći, već i politički promišljen čin. Wallace tada još nije bio vođa nacionalne pobune, ali njegova je akcija imala jasnu poruku. Postojali su Škoti spremni suprotstaviti se okupaciji, čak i ako to znači ubiti predstavnika kralja Eduarda. Zasjeda unutar ili blizu burgova Lanarka bila je, prema većini izvora, brza i nasilna. Većina verzija slaže se da je Wallace iznenadio Heselriga i pogubio ga bez mogućnosti dužeg otpora. Šerifova smrt postala je simbol prekretnice, za Englesku neoprostiv zločin, za mnoge Škote znak da se otpor može izvući iz ilegale i prijeći u otvoreni sukob. Nakon događaja Wallace i njegovi ljudi pobjegli su u ruralna područja koristeći šume i uske prolaze kako bi izbjegli zarobljavanje, taktiku koja će kasnije postati obilježje njegovih ranih pohoda. Engleska reakcija bila je trenutačna. Eduard I, još uvijek uvjeren da je Škotska pod kontrolom, nije očekivao agresiju takve vrste, ali ju je protumačio kao izolirani ustanak koji se mora brzo ugušiti. Poslani su pojačanja i naređeno je lokalnim dužnosnicima da uhvate Wallacea, koji je već tada smatran bjeguncem. Međutim, daleko od obeshrabrivanja škotskog stanovništva, engleska odmazda izazvala je suprotan učinak. Ubojstvo šerifa postalo je simbol prkosa koji je privlačio druge nezadovoljnike. Seljaci, demobilizirani vojnici, sitni ogorčeni plemići i ljudi marginalizirani engleskom politikom počeli su se pridruživati Wallaceu, isprva raštrkano, ali s rastućim osjećajem zajedničkog cilja.
Vjerojatno događaj u Lanarku nije bio impulzivan čin, već dio niza manjih sukoba koji nisu zabilježeni. Eskalacija nasilja u regiji upućuje na to da se Wallace već neko vrijeme opirao engleskoj vlasti, možda napadima na stražarske postrojbe, sakupljače poreza ili konvoje. Ubojstvo Heselriga označilo je jednostavno trenutak kada taj otpor više nije mogao biti zanemaren. Od tada Wallace prestaje biti čovjek na rubu i postaje javni neprijatelj broj 1 Englezima u Škotskoj. Škotski odgovor također je bio slojevit. Plemstvo, još uvijek neodlučno i u strahu od masovne odmazde, nije odmah podržalo Wallacea. Mnogi su plemići položili prisegu Eduardu u Ragman Rollu i bojali se izgubiti zemlju ili biti teško kažnjeni ako bi ih se povezalo s pobunjenikom. Ipak, među nižim slojevima i u ruralnim zajednicama Wallaceov je ugled brzo rastao. Njegova smjelost nudila je model otpora koji nije ovisio o lozama, titulama ili političkim dogovorima. Škotska, rascijepkana i ogorčena, počela je slušati glas pobune koji je dolazio s rubova njezine društvene strukture. Izbijanje pobunjeničkog vođe. Nakon ubojstva šerifa iz Lanarka, William Wallace prestao je biti lokalni pobunjenik i postao vidljiva prijetnja engleskoj vlasti u Škotskoj. Učinak tog događaja bio je trenutan. Dužnosnici Edvarda I pojačali su napore da ga uhvate, a nezadovoljni Škoti počeli su ga promatrati kao mogućeg vođu sposobnog usmjeriti nezadovoljstvo koje se godinama gomilalo. Eskalacija nije bila spontana ni kaotična. Wallace je započeo promišljenu kampanju, sastavljenu od brzih udara, ciljnih napada i strateških pokreta koji su otkrivali spoj odvažnosti, inteligencije i dubokog poznavanja škotskog teritorija. Jedan od ključnih elemenata koji je omogućio njegov uspon kao vođe pobune bila je njegova sposobnost da se kreće agilno kroz krajolik. Šume, brežuljci i močvare južne i središnje Škotske pružali su prirodnu prednost onima koji su dobro poznavali regiju. Wallace i njegovi sljedbenici koristili su sporedne rute, improvizirana skrovišta, uske prolaze i stare ruševine kako bi izbjegli engleske patrole. Njegov početni mali broj ljudi, procijenjen na oko 20 prema zapisima prikupljenima nakon događaja u Lanarku, bio je idealan za mobilnost. Mogli su se brzo kretati, napadati i nestati bez traga, taktika koja je zbunjivala Engleze naviknute na konvencionalnija vojna postrojavanja. Prvi Wallaceovi napadi bili su ciljani i usmjereni na strateške mete. Kronike spominju zasjede na konvoje koji su prevozili oružje, hranu ili poreze prikupljene za englesku krunu. Zabilježeni su i sukobi u manjim selima gdje je engleska prisutnost bila jaka s ciljem oslobađanja škotskih zarobljenika, kažnjavanja lokalnih suradnika ili vraćanja zaplijenjenih resursa. Ti udari imali su dvostruki učinak. Slabili su englesku vlast u ruralnim područjima i davali Wallaceu reputaciju vođe sposobnog zaštititi svoje ljude. Kako su se vijesti o njegovim akcijama širile, često uveličane usmenom predajom, sve više ljudi počelo mu se priključivati. Bili su to seljaci, obrtnici, pastiri, pripadnici manjih klanova koji su izgubili zemlju ili rodbinu zbog Engleza, te mladići bez perspektive koji su u pobuni vidjeli i cilj i priliku. Nisu svi bili motivirani patriotskim idealima, mnogi su to činili iz potrebe, osvete ili gole borbe za opstanak. No Wallace je uspio usmjeriti te različite motivacije prema zajedničkom cilju, protjerivanju okupatora. U ovom razdoblju pojavljuje se i ključna osobina njegova vodstva, njegovo čvrsto odbijanje da pregovara s Engleskom. Dok su mnogi škotski plemići oklijevali između potpore otporu ili očuvanja svojih privilegija pod engleskom vlašću, Wallace je ostao u potpunoj opoziciji. Ta ga je nepopustljivost činila neugodnom figurom za aristokraciju, ali iznimno privlačnom srednjim i nižim slojevima društva. Bio je neovisni vođa, nesputan tradicionalnim političkim savezima, a autoritet je dugovao isključivo vlastitoj sposobnosti da nadahne i pobjedi.
Wallaceove taktike također otkrivaju izvanredno razumijevanje asimetričnog ratovanja. Izbjegavao je izravne sukobe s brojčano nadmoćnim engleskim snagama i preferirao terene koji su ograničavali neprijateljsku prednost. Napadao je noću, u gustim šumama ili s povišenih položaja. Njegovi su ljudi znali nestati jednako brzo kao što su napadali, što je frustriralo engleske zapovjednike navikle na linearnije kampanje. Ta strategija, istodobno pragmatična i očajnička, bila je jedina moguća za neregularnu vojsku bez teške konjice i naprednijeg oružja. Među najvažnijim prvim napadima ističe se napad na skladište zaliha u Sconeu, ključnom administrativnom središtu pod kontrolom engleskih dužnosnika. Prema nekim kronikama, Wallace je zapalio objekate, protjerao englesko osoblje i zaplijenio resurse kako bi opskrbio svoju sve brojniju skupinu. Taj je napad imao psihološki učinak. Pokazao je da pobunjenici mogu doprijeti čak i do simbolički važnih mjesta, a ne samo do nezaštićenih sela. Drugi značajan napad bila je zasjeda na karavanu blizu Loudoun Hilla, gdje je Wallace iskoristio močvaran teren kako bi neutralizirao snagu engleske konjice. Ovaj obrazac, obilježen privlačenjem neprijatelja na nepovoljan teren, postao je stalni element njegove strategije i najavio njegovu vojnu inteligenciju koja će kasnije dostići vrhunac u bitci kod Stirlingovog mosta. Kako je rasla njegova slava, rasla je i engleska reakcija. Slane su veće postrojbe s izričitom naredbom da ga uhvate, živog ili mrtvog. Međutim, svaki novi neuspjeh samo je povećavao njegovu legendu. Neki su ga glasine opisivale kao nepobjedivog, zaštićenog gotovo proročkom sudbinom, dok su ga drugi prikazivali kao iznimno okrutnog prema engleskim suradnicima. Oba su prikaza, iako udaljena od stvarnosti, pridonosila njegovoj auri zastrašujućeg i odlučnog vođe. Njegov uspon poklopio se i sustancima u drugim dijelovima Škotske. Andrew Murray na sjeveru vodio je vlastitu pobunu i, iako su obojica djelovali neovisno, zajednički bijes prema Engleskoj počinjao je stvarati širi pokret. Wallace još nije imao položaj ni priznanje da formalno ujedini sve frakcije pobunjenika, ali njegove su akcije bile magnet za nove sljedbenike u zemlji koja je gotovo izgubila nadu u otpor. U tom kontekstu svaki Wallaceov udar učvršćivao je osjećaj da Škotska nije potpuno pokorena. Ruralno stanovništvo počelo je pružati zalihe, skrovišta i vrijedne informacije o neprijateljskim kretanjima. Englezi su se suočili s neočekivanim problemom. Nisu se borili samo protiv skupine pobunjenika, već protiv zemlje koja se polako budila. Do kraja 1297. Wallace više nije bio usamljeni bjegunac, nego vođa značajne pobunjeničke sile. Njegovi koordinirani napadi, sve veći broj ljudi i strateška odvažnost stvarali su osjećaj skorog velikog sukoba. Engleska nije mogla tolerirati nastavak pobune, a Škotskoj je trebala pobjeda koja bi učvrstila nadu. Bitka kod Stirlingovog mosta 1297. Jutro 11. rujna 1297. postalo je jednim od najpresudnijih trenutaka škotske povijesti. Stirlingov most, uska drvena konstrukcija koja je prelazila rijeku Forth, postao je neočekivana pozornica na kojoj će William Wallace, zajedno s Andrewom Murrayem, promijeniti tijek otpora protiv Engleske. Do tada su Wallaceove pobjede bile manji taktički uspjesi, gerilski udari koji su uznemiravali englesku upravu, ali nisu stvarno ugrožavali njezinu dominaciju. Stirling je naprotiv bio mjesto gdje će pobuna dokazati da može izravno izazvati kraljevsku vojsku. Englezi su stigli u Stirling pod zapovjedništvom Johna de Varenea, grofa od Surreya, kojeg je pratio Hugh de Cressingham, rizničar Edvarda I. u Škotskoj. Engleska vojska brojčano je nadmašivala Škotsku. Između 7.000 i 10.000 vojnika, uključujući konjanike i strijelce, prema nekoliko tisuća Škota, uglavnom lejke pješadije i kopljanika. Ta bi razlika u konvencionalnoj bitci značila gotovo sigurnu poraz za Wallacea i Murraya.
no bitka se nije trebala voditi po uobičajenim pravilima. Stirling je imao ogroman strateški značaj. Kontrola mosta značila je kontrolu pristupa sjeveru Škotske. Engleske su trupe, sigurne u svoju brojčanu moć, očekivale nesmetan napredak. Međutim, Wallace je pažljivo odabrao položaj na povišenom Abbey Craigu, odakle je mogao promatrati neprijateljske pokrete. Njegov cilj nije bio pružiti otpor ni voditi frontalni sukob, već natjerati neprijatelja da napravi kobnu pogrešku. Stirlingov most bio je toliko uzak da su ga samo 2 konjanika mogla prijeći rame uz rame. Ako bi engleska vojska prelazila most uredno, to bi potrajalo satima. Ako bi pokušala požuriti, bila bi podijeljena u 2 ranjive polovice. Wallace je znao da zapovjednici, navikli na nadmoć, često podcjenjuju Škote. Ta bi arogancija postala njegovo glavno oružje. Surrey je dobio preporuku da sagradi širi prijelaz nekoliko metara uzvodno, ali Cressingham, nestrpljiv i željan brze pobjede, inzistirao je na uporabi postojećeg mosta. Njegova je logika bila jednostavna. Škoti su neorganizirana sila koja će se raspasti pred engleskom konjicom. Surrey je popustio i time je donio presudnu odluku. U ranu zoru Englezi su počeli prelazak. Prvi odredi, sastavljeni od konjice i lakih trupa, prošli su bez otpora. Wallace je promatrao s brda, nepomičan. Pustio je da dovoljno Engleza prijeđe kako bi izgledalo da napreduju, ali ne toliko da mogu formirati čvrstu liniju. Kad je znatan broj već bio na drugoj obali i odvojen od ostatka vojske, Wallace je naredio napad. Škoti su se sebi Craiga spustili žestokom brzinom. Napredovali su u formacijama s Hiltrona, zatvorenim krugovima i linijama kopljanika obučenih da unište konjičke juriše. Napali su izravno engleski bok koji je prešao most, dok su drugi zauzeli položaj na početku mosta kako bi spriječili pojačanja. Uski prostor i nemogućnost manevriranja bili su pogubni za Engleze na sjevernoj obali. Nisu mogli uzmaknuti, nisu mogli dobiti pomoć i nisu se mogli pregrupirati. Cressingham je, shvativši katastrofu, naredio brži prelazak dodatnih trupa, ali to je samo povećalo kaos, naguravanje i gubitke. Mnogi su pali u vodu, utopivši se pod težinom oklopa, dok su druge zgazili vlastiti konji u očajničkom pokušaju proboja. Rijeka Forth postala je tekuća barijera koja je odsjekla englesku prethodnicu od bilo kakve nade u spas. Bitka je bila odlučena u nekoliko minuta. Engleska je konjica uništena, pješadija desetkovana, a časnici koji su prešli na sjevernu obalu ubijeni ili zarobljeni. Hugh de Cressingham poginuo je u borbi, a prema nekim škotskim kronikama njegovi su ga vojnici kasnije oderali u znak osvete zbog njegove brutalnosti kao engleskog upravitelja. Iako taj detalj može biti pretjeran, odražava duboku mržnju koju je izazivao među Škotima. Surrey je, shvativši razmjere katastrofe, naredio rušenje mosta kako bi spriječio daljnji škotski progon. Englesko povlačenje bilo je kaotično. U bijegu su ostavili zalihe, oružje i barjake. Stirling, ključ sjevera, pao je u škotske ruke zahvaljujući spoju strateške inteligencije, poznavanja terena i discipline Shiltrona. Wallaceova i Murrayjeva pobjeda nije imala samo vojni, nego i psihološki i politički učinak. Prvi put nakon mnogo godina Škotska je dokazala da može poraziti englesku vojsku u presudnoj bitci. Wallaceova reputacija vrtoglavo je porasla. Više nije bio samo pobunjenički vođa, postao je tvorac najvećeg engleskog poraza na škotskom tlu. Za mnoge seljake, građane i niže plemiće, Wallace je sada predstavljao stvarnu mogućnost oslobođenja. Međutim, trijumf je imao skrivenu cijenu. Andrew Murray, suzapovjednik sjeverne pobune, teško je ranjen tijekom bitke. Premda je poživio dovoljno dugo da pošalje izvješća francuskom kralju, ozljede su mu bile smrtonosne. Njegova smrt krajem 1297. ostavila je Wallacea gotovo jedinim vođom otpora i označila prekretnicu u političkoj organizaciji pokreta, jer je sada Wallace morao pretvoriti narodni ustanak u političku strukturu sposobnu voditi rat. Wallace kao čuvar Škotske.
Nakon odlučujuće pobjede kod Stirlinga, William Wallace postao je najvažnija vojna figura u Škotskoj. Vijesti o trijumfu širile su se neuobičajenom brzinom. Sela, zamkovi i gradovi, koji su dotad živjeli pod engleskom represijom, vidjeli su u porazu Surreya nedvojben znak da se vlast Eduarda I. mogla slomiti. U zemlji, navikloj na stoljeća unutarnjih sukoba, pobjeda je donijela nešto snažnije od pukog vojnog uspjeha. Pružila je razlog za vjerovanje u mogućnost ujedinjene Škotske. Dok je Andrew Murray umirao od rana zadobivenih kod Stirlinga, Wallace je ostao glavni odgovoran za organiziranje otpora. Iako je bio čovjek bez važnih aristokratskih naslova, njegov se ugled više nije mogao zanemariti. Krajem 1297. na skupštini škotskih plemića i klerika službeno je imenovan čuvarom Škotske u ime kralja Johna Balliola, koji je još uvijek smatran zakonitim vladarom, iako je bio zbačen i prognan od strane Engleza. Ovo je imenovanje imalo izniman karakter, jer Wallace nije bio visokog plemićkog podrijetla, ali njegov ga je vojni autoritet činio jedinim sposobnim održati borbu živom. Osim toga, naslov je podrazumijevao odgovornosti koje su nadilazile bojno polje. Kao čuvar, Wallace je morao osigurati funkcioniranje uprave, održavati teritorijalnu obranu, koordinirati prikupljanje resursa i djelovati diplomatski u ime Škotske. Iako je nedostajalo formalnog političkog iskustva, njegova odlučnost, ugled među ruralnim stanovništvom i poštovanje koje je stekao među nekim plemićima stavili su ga u jedinstven položaj. Ipak, od prvoga se dana suočavao s unutarnjim napetostima. Škotsko plemstvo, naviklo upravljati poslovima kraljevstva prema vlastitoj hijerarhiji, gledalo je na Wallacea s mješavinom zahvalnosti i nepovjerenja. Znali su da bez njega pobjeda kod Stirlinga ne bi bila moguća, ali su se također bojali da bi njegovo vodstvo moglo oslabiti njihovu vlastitu moć. Neki visoki rodovi, posebno Cominovi, s jakim pretenzijama na prijestolje, prihvatili su ga samo iz praktičnih razloga, nadajući se da će ponovno preuzeti političku kontrolu kada kriza prođe. Wallaceu, međutim, prioritet nije bila unutarnja politika, nego obrana zemlje, pa je odlučio iskoristiti privremenu popustljivost svojih mogućih protivnika i izbjegavati unutarnji sukob. Prva velika Wallaceova akcija kao čuvara bila je iznenađujuća ofenziva, invazija Engleske. Umjesto da čeka neizbježnu englesku protuofenzivu, odlučio je preuzeti inicijativu. Ušao je u Northumberland, a zatim u Cumberland, napadajući zamke, utvrđena sela i engleska uporišta, koja su služila kao logističke baze za okupaciju Škotske. Neki engleski kroničari opisuju ove napade kao brutalne, prepune pljačkanja i odmazdi. Za Wallacea, međutim, imali su stratešku svrhu: oslabiti engleski moral, poremetiti njihovu sposobnost slanja pojačanja i pokazati da se Škotska ne samo brani, nego može i prenijeti rat preko svojih granica. Ove kampanje južno od anglo-škotske granice izazvale su uzbunu na dvoru Eduarda. Prvi engleski kralj, koji je u tom trenutku bio uključen u kontinentalne sukobe, shvatio je da se mora što prije vratiti kako bi reorganizirao okupaciju sjevera. Wallaceova figura počela je predstavljati veliki problem u engleskoj politici, a njegov ugled neukrotivog vođe izazivao je sve veće zabrinutosti. Škotska invazija nije donijela trajna osvajanja, ali je postigla svoj glavni cilj. Prisilila je Eduarda da ubrza svoj povratak i pripremi razornu kampanju za potpuni povratak kontrole. Dok se Wallace kretao između Škotske i Engleske, škotska se upravna struktura pokušavala prilagoditi novoj stvarnosti. Kao čuvar potpisivao je službene dokumente, reorganizirao regionalnu obranu i održavao kontakte s klericima i odanim plemićima. Jedan od najvažnijih činova bilo je pismo poslano Lübecku i Hamburgu, važnim trgovačkim njemačkim gradovima. U njemu su Wallace i Murray najavljivali da je Škotska ponovno sigurna zemlja za trgovinu, pozivajući na obnovu gospodarskih odnosa. Iako je Murray već bio mrtav u trenutku izdavanja pisma, njegovo je ime uključeno iz poštovanja.
Dokument je bio značajan diplomatski čin, projicirao je sliku kraljevstva koje ponovno stječe svoju suverenost. Unatoč tome, Wallaceovo se vodstvo suočavalo s rastućim poteškoćama. Škotsko jedinstvo bilo je krhko. Mnogi plemići koji su u početku podržali pobunu, počeli su gubiti strpljenje pred izgledima dugotrajnog rata. Neki su preispitivali strogoću škotskih upada u Englesku, koji su mogli otuđiti moguće sjevernoengleske simpatizere. Drugi su jednostavno nepovjerljivo gledali na vođu koji nije potjecao iz visokog plemstva, bez bračnih veza ili krvnih srodstava s velikim obiteljima. Wallace, sa svoje strane, nije imao političku podršku kakvu su imale obitelji poput Cominovih ili Bruceovih. Iako je tehnički vladao u ime Baliola, svrgnuti kralj nije mu mogao pružiti izravnu potporu. Njegov je autoritet proizlazio isključivo iz vojne snage i odanosti naroda. Ova ga je situacija stavljala u nestabilnu ravnotežu, snažan u oružju, slab u političkoj igri. Škotska crkva, međutim, bila je ključni saveznik. Mnogi su klerici vidjeli Wallacea kao zakonitog branitelja kraljevstva protiv Eduardova intervencionizma, koji je pokušao pokoriti i crkvene vlasti. Lik čuvara bio je podržan u propovjedima, javnim molitvama, pa čak i u samostanskim kronikama koje su ga prikazivale kao zaštitnika vjere i pravednosti. Ova je moralna potpora dodatno ojačala njegov položaj u trenutku kada je nacionalni moral ovisio o očuvanju simbola otpora. Ipak, stabilnost postignuta nakon Stirlinga nije mogla potrajati. Eduard I bio je neumoljiv strateg, iskusan u dugim kampanjama i odlučan ponovno osvojiti Škotsku bez ustupaka. Dok je Wallace jačao obranu i okupljao ljude, engleski je kralj organizirao golemo vojsko potpomognuto teškom konjicom, velškim strijelcima i resursima koje Škotska nikada nije mogla nadmašiti. Unutarnje napetosti među škotskim plemstvom u kombinaciji s engleskom vojnom moći počele su stvarati sve složeniji scenariji. Wallace je trebao pobjedu koja bi učvrstila njegov status čuvara Škotske i imao je jedinstvenu priliku zapečatiti svoje mjesto u povijesti, ali to neće biti lako. Bitka kod Falkirka 1298. Bitka kod Falkirka, vođena 22. srpnja 1298. označila je konačnu prekretnicu u vojnoj karijeri Williama Wallacea. Nakon pobjede kod Stirling Bridgea prethodne godine, Škotska je povratila znatnu dozu samopouzdanja, ali strateška je stvarnost bila alarmantna. Eduard I, odlučan uništiti pobunjenički pokret, pripremio je masivnu kampanju s jasnim ciljem: eliminirati Wallacea i ponovno uspostaviti englesku kontrolu nad svakim dijelom kraljevstva. Falkirk bi bio brutalni odgovor engleskog monarha na škotski izazov. Početkom 1298. godine Eduard se vratio s kontinenta, gdje su njegove kampanje u Flandriji zahtijevale stalne resurse. Iako mu je pažnja bila podijeljena, shvaćao je da si ne može dopustiti pobunjenu Škotsku iza svojih leđa. Okupio je impresivnu vojsku sastavljenu od engleske teške konjice, dobro opremljene pješadije i prije svega velških strijelaca, čija će vještina s dugim lukom biti presudna u bici. Ova je vojska napredovala prema sjeveru s impresivnom logistikom, opskrbljena zalihama prikupljenim u engleskim okruzima i praćena iskusnim plemićima. Wallace je, sa svoje strane, pokušao izbjeći izravnu konfrontaciju. Njegova je početna strategija i dalje bila rat iscrpljivanja, spaljivanje zaliha, povlačenje u unutrašnjost zemlje i ostavljanje engleske vojske da se iscrpi dok ih progoni u neprijateljskom terenu. Neki kroničari opisuju kako su Škoti uništavali usjeve i evakuirali cijela sela kako bi spriječili Engleze da pronađu opskrbu. Eduard je međutim nastavio svoj napredak, iako su njegove trupe trpjele glad i iscrpljenost. Bilo je unutarnjih pobuna, napetosti među engleskim plemićima i ozbiljnih logističkih poteškoća, ali kralj je ostao čvrst. Njegova je odlučnost bila gotovo osobna. Poraziti Wallisea bila je stvar časti i autoriteta. Unutarnje napetosti u Škotskoj, s druge strane, komplicirale su položaj čuvara.
Mnogi plemići, posebno pripadnici moćnih klanova, zamjerali su Wallaceovo vodstvo. Iako su podržavali zajedničku stvar protiv Engleske, nisu bili spremni podčiniti se vođi bez aristokratskog pedigreja. Ova se raskoljenost nije otvoreno manifestirala, ali je bila stalan šapat koji je narušavao koheziju vojske. Kada se pročulo da Eduard napreduje, Wallace je okupio znatnu silu, ali nije imao punu podršku svih plemičkih obitelji. Neke su poslale manje ljudi nego što se očekivalo, a neke nisu došle uopće. Teren odabran za suočavanje s engleskom vojskom bila je ravnica u blizini Falkirka. Wallace je znao da mu je najbolja opcija obrana pomoću šiltrona, velikih kružnih ili polukružnih formacija kopljanika, koje su djelovale kao živi zidovi sposobni odoljeti konjičkim jurišima. Škiltroni su bili presudni kod Stirlinga, gdje je uzak teren pogodovao obrani. Kod Falkirka, međutim, polje je bilo široko i otvoreno, nudeći engleskoj konjici i strijelcima golemu prednost. Ipak, Wallace je odlučio prihvatiti bitku. Njegovoj je vojsci trebala pobjeda kako bi održala moral, a još jedno povlačenje bez borbe moglo se protumačiti kao slabost pred neodlučnim plemstvom. Škotska se formacija organizirala u 4 velika skiltrona kopljanika, postavljena blago uzbrdo i odvojena malim razmacima koje su trebali braniti strijelci i kopljonoše. Škotska konjica, sastavljena uglavnom od plemića i njihovih pratnji, postavljena je na bokove, iako je njezin broj bio malen, a predanost upitna. Wallace se nadao da će njegovi disciplinirani i dobro uvježbani kopljanici izdržati prvi engleski udar, dopuštajući zatim protunapad. Eduard I. Stigao je na bojište s jasnom strategijom. Promatrao je škotske položaje i shvatio da bi izravan napad konjicom bio skup, kao što je bio kod Stirlinga. No sada je imao resurs s kojim se Wallace nikada prije nije suočio na otvorenom polju. Tisuće velških strijelaca opremljenih dugim lukovima, sposobnim izbacivati smrtonosne projektile na više od 200 metara. Ovi su strijelci, nevjerojatni u preciznosti i brzini gađanja, trebali postati glavno oružje engleske vojske. Bitka je započela pokušajem engleske konjice da zaobiđe skiltrone, ali kad su se približili, škotski su kopljanici održali impresivnu disciplinu, odbijajući prve nalete. Konji, nesposobni probiti zid kopalja, privremeno su se povukli. Tada je Eduard dao odlučujuću naredbu. Velški su strijelci napredovali i počeli ispaljivati neprekidnu kišu strijela na škotske formacije. Skiltroni, zbijeni i statični, bili su savršene mete. Strijelci su ispaljivali salvu za salvom, otvarajući pukotine, obarajući ljude i šireći kaos. Škoti su imali malo štitova i gotovo nikakvu zaštitu od ovog bombardiranja. Napredak engleske konjice, usklađen s paljbom strijelaca, pogodio je u trenutku kada su se skiltroni počeli raspadati. Nedostatak pokretljivosti, koji je prije bio njihova snaga, sada je postao njihova osuda. Na bokovima je škotska konjica doživjela kolaps koji će se pamtiti stoljećima. Umjesto da izdrže ili pokušaju protunapad, mnogi su škotski plemići napustili bojište. Neki kažu iz straha, drugi iz nepovjerenja prema Wallaceu, a treći čak zbog političkih rivalstava. Koji god bio razlog, bijeg je ostavio kopljanike potpuno izložene. Bez podrške konjice, bez dovoljno strijelaca i pod smrtonosnom kišom projektila, skiltroni su počeli padati jedan za drugim. Poraz je bio razoran. Tisuće Škota poginulo je na bojištu dok je Wallace organizirao očajničko povlačenje kako bi spasio preživjele. Engleski su izvještaji slavili pobjedu kao dokaz vojne nadmoći Eduarda I, dok su je škotski kroničari pamtili kao tragediju obilježenu nedostatkom jedinstva. Wallace je uspio pobjeći, ali njegov je politički autoritet ozbiljno oslabljen. Nakon Falkirka, Wallace je podnio ostavku na mjesto čuvara Škotske, iako neki povjesničari smatraju da je bio prisiljen na odlazak, potaknut unutarnjim političkim napetostima. Poraz nije bio samo vojni, nego i politički. Škotskoga plemstvo više nije vidjelo kao neupitnog vođu. Ipak, Wallace nije nestao. Nastavio je boriti se, ali u drugačijoj,
mnogo samotnijoj i tajnovitijoj ulozi, koja će ga odvesti daleko od škotskih zemalja, gdje će tražiti međunarodnu potporu u borbi protiv engleskog carstva. Wallace u progonstvu. Nakon katastrofalnog poraza kod Falkirka, William Wallace našao se u nesigurnom položaju. Njegov vojni ugled pretrpio je težak udarac, a škotsko plemstvo, uvijek nepovjerljivo prema vođi koji nije potekao iz njihova kruga, iskoristilo je priliku da ga ukloni iz političkog središta. Ipak, unatoč unutarnjim napetostima, Wallace nije smatran izdajnikom ni nesposobnim. Za narod je i dalje bio najsnažniji simbol otpora protiv Engleske. Njegova ostavka na dužnost čuvara Škotske nije značila kraj borbe, već početak nove faze, međunarodne diplomacije i prikrivljenog ratovanja. Nakon Falkirka, Škotskoj je trebala reorganizacija formalnog vodstva. Plemići John Comyn i Robert Bruce, dvije osobe koje će kasnije odigrati ključne suparničke uloge, zajednički su preuzeli ulogu čuvara. Wallace, svjestan da bi inzistiranje na ostanku na dužnosti samo produbilo unutarnje podjele, odlučio se povući. Ipak, ostao je vojno aktivan. Sudjelovao je u manjim zasjedama, štitio strateške rute i surađivao s lokalnim skupinama otpora. No njegova uloga više nije bila ona vrhovnog zapovjednika, nego iskusnog pobunjenika. Sredinom 1298. i početkom 1299. Wallace je donio hrabru odluku – otputovati u inozemstvo kako bi potražio diplomatsku potporu za Škotsku. Glavni cilj bio je uvjeriti francuskog kralja Filipa IV. Da ojača povijesni savez između dvaju kraljevstava, Old Alliance, te pruži vojnu ili gospodarsku pomoć. Ideja nije bila neutemeljena. Francuska i Engleska desetljećima su bile u sukobu, a pomaganje Škotima značilo je slabljenje Edvarda I. na sporednoj fronti. Wallace je otputovao na kontinent oko 1299. Vjerojatno najprije preko luka na sjeveroistoku Škotske ili sjeveru Irske, prije nego što se uputio u Francusku. Njegov dolazak na francuski dvor nije prošao nezapaženo. Iako nije bio visoko rangirani plemić, njegov ugled vođe pobune protiv Engleske dao mu je posebnu prisutnost. Kasniji francuski zapisi opisuju ga kao impozantnog čovjeka, suzdržanog, ali odlučnog, spremnog pregovarati za neovisnost svoje zemlje. Odgovor Filipa IV. Bio je dvosmislen. Francuska je cijenila mogućnost slabljenja Engleske, ali nije željela izravnu vojnu obvezu velikih razmjera. Ipak, francuski je kralj Wallace dao pisma preporuke koja su mu omogućila da putuje u Rim kako bi se izravno obratio papi Bonifaciju VIII, koji je tada nastojao djelovati kao posrednik u europskim sukobima. Papinska diplomacija bila je složena i spora, ali sama činjenica da je Wallace stigao do Rima otkriva razmjere njegove inicijative i uvjerenja da Škotska zaslužuje međunarodno priznanje kao suvereno kraljevstvo. U Francuskoj je Wallace vjerojatno sudjelovao i u razgovorima s plaćenicima, trgovcima, crkvenim osobama i diplomatima neprijateljski raspoloženima prema Engleskoj. Tražio je ne samo vojnu potporu, već i legitimitet. Trebalo je da Europa shvati da škotska borba nije obična pobuna, već zahtjev za neovisnošću. Iako nije dobio vojsku ni formalni sporazum, postigao je važan cilj. Održao je škotsko pitanje živim u europskoj diplomatskoj igri. U trenutku kada je Edward I. pokušavao uvjeriti kontinent da je engleska dominacija nad Škotskom gotova činjenica, Wallaceova prisutnost predstavljala je neugodnu proturječnost. Međutim, dok je Wallace tražio potporu u inozemstvu, situacija u Škotskoj bila je nestabilna. Napetosti među plemstvom rasle su. John Comyn i Robert Bruce surađivali su krhko, izmjenjujući trenutke savezništva i rivalstva. Edward I. iskoristio je ovu podjelu i pokrenuo nove kampanje. Rat je zapao uslijed upada privremenih sporazuma i političkih nazadovanja. Iako je zemlja održavala određeni otpor, nedostajalo je jedinstveno vodstvo. U tom kontekstu,
Wallisova figura ostala je uporna sjena koja je smetala Engleskoj. Njegova fizička odsutnost nije smanjila engleski strah od njegovog mogućeg povratka. Engleski izvještaji spominju glasine o njegovoj prisutnosti u francuskim lukama, na Papinskom dvoru, pa čak i u Flandriji gdje su škotski prognanici služili kao plaćenici. Opsjednutost njegovim hvatanjem bila je toliko velika da je Edward nudio značajne nagrade onima koji bi pružili pouzdane informacije o njegovu boravištu. Početkom 1303. Wallace se potajno vratio u Škotsku. Njegov povratak poklopio se s posebno kritičnim razdobljem. Škotski plemići, podijeljeni i pritisnuti engleskim kampanjama, počeli su pregovarati o sporazumima o predaji. Robert Bruce privremeno se nagodio s Edwardom I kako bi očuvao svoje dinastičke zahtjeve. John Comyn, iako u početku odlučniji, također je bio prisiljen razmotriti dogovore. Do 1304. većina važnih škotskih dvoraca pala je. Wallace je, međutim, bio namjerno isključen iz pregovora. Edward I zahtijevao je njegovo hvatanje kao ključni uvjet za svaki trajniji dogovor. Po povratku, Wallace je ponovno preuzeo gerilske taktike koje su obilježile njegove prve godine. Krećući se između šuma, planina i seoskih područja, nastavio je napadati manje engleske odrede, ometati logističke rute i podupirati lokalne ćelije otpora. Nije vodio vojsku, ali njegovo samo prisustvo poticalo je buntovni duh Škota koji nisu htjeli pristati na predaju. Za Edwarda, Wallace je postao nepodnošljiv simbol. Dok je slobodan, Škotska nikada neće biti potpuno pokorena. Njegov tajni povratak povećao je englesku zabrinutost, ali i unutarnje napetosti u Škotskoj. Neki su se plemići bojali da bi njegove akcije mogle ugroziti postignute dogovore. Drugi su ga potiho cijenili, ali se nisu usuđivali otvoreno ga poduprijeti. Otpor više nije bio jedinstven front, već rascijepkana cjelina u kojoj je Wallace predstavljao posljednji plamen pobune koju je Engleska smatrala gotovo ugašenom. Situacija je bila spremna za dramatičan završetak. Engleske špijunske mreže aktivirale su se, izdajnici su se počeli kretati u sjeni, a Wallace je od vođe pobune postao bjegunac kojem su dani bili odbrojani. Pitanje više nije bilo hoće li ga Engleska uhvatiti, nego kada i, prije svega, tko će biti odgovoran za to što će ga predati. Wallaceovo hvatanje. Kada se William Wallace vratio u Škotsku oko 1303, učinio je to kao proganjan čovjek. Engleska je ponovno zauzela gotovo cijeli škotski teritorij, dvorci su padali jedan za drugim, a plemstvo, iscrpljeno godinama rata, očajnički je tražilo način da preživi potpisujući sporazume s Edwardom I. No Wallace, nepokolebljiv i vjeran svojoj izvornoj svrsi, odbio je predaju. Njegova sama prisutnost sprječavala je Englesku da proglasi potpunu pobjedu. Zbog toga ga je Edward više nego ikada smatrao osobnim ciljem. Englezi su znali da Wallacea neće biti lako uhvatiti. Bio je stručnjak u nestajanju, poznavao je šume, brda i seoske staze kao malo tko, te je razvio neformalnu mrežu simpatizera koji su mu pružali hranu, sklonište i upozorenja. Mjesecima je uspijevao izbjeći engleske patrole, stalno se krećući između mjesta poput Pertha, Dundeja, Dumbartona i zapadnih planina. Ponekad se vjeruje da je djelovao s malim skupinama otpora, uništavajući promatračnice ili napadajući glasnike, održavajući tako živ duh pobune. Edward Peposi, frustriran time što ga nije mogao uhvatiti vojnom silom, posegnuo je za drugim metodama, špijunažom. Engleski je kralj uspostavio sustav nagrada i pritisaka koji je poticao Škote da predaju informacije o Wallaceu. Onima koji bi surađivali obećavala se zaštita, povratak zemljišta ili oprost za ranije čine pobune. Kralj je znao da bi Wallaceov pad bio jednako vojni koliko i psihološki udarac. Uloga izdajnika u njegovu hvatanju s vremenom je postala jedna od najraspravljanijih tema škotske povijesti. Najpoznatija tradicija, pod utjecajem kasnijih kronika, ukazuje na Sir Johna Menteitha, također zvanog John de Menteith ili Fawes Menteith, kao osobu izravno odgovornu za izdaju. Menteith,
plemić regionalnog utjecaja, kolebao se između podržavanja Škotske i suradnje s Engleskom. Do 1304. bio je niži engleski dužnosnik u Glasgowu i imao je ovlasti nad velikim dijelom doline Clyda. Prema najraširenijim verzijama, Menteith je dobio nalog da pronađe i uhvati Wallacea, te se poslužio lokalnim doušnicima kako bi mu ušao u trag. Ključna osoba u ovom slučaju bio je Ralph de Haliburton, bivši škotski pobunjenik kojeg su Englezi zarobili i potom pustili pod određenim uvjetima. Neki povjesničari vjeruju da je Haliburton pružio ključne informacije Menteithu, vjerojatno pod pritiskom ili u zamjenu za korist. Na taj je način engleska mreža konačno uspjela stjerati Wallacea u stupicu u ruralnom području blizu Rob Roystona, sjeveroistočno od Glasgowa. Hvatanje se dogodilo u kolovozu 1305. Zapisi, iako različiti u pojedinostima, slažu se da je Wallace zarobljen iznenada u malenoj kući ili skrovištu koje je pripadalo jednom simpatizeru. Najdramatičnija, vjerojatno i narodnom predajom pojačana verzija, opisuje da ga je Menteith pozvao na večeru te, iskoristivši trenutak nepažnje, predao Englezima. Druge verzije govore jednostavno o noćnoj upadu tijekom kojeg je Wallace, brojčano nadjačan, savladan bez mogućnosti bijega. Ne postoje suvremene kronike koje potvrđuju večeru ili svečanu zasjedu, ali postoje dokumenti koji pokazuju da je Menteith, djelujući pod engleskim autoritetom, bio odgovoran za njegovo strogo čuvano prevođenje prema jugu. Sigurno je da je Wallace uhvaćen bez mogućnosti otpora. Njegovo oružje oduzeto je, sloboda je toga trenutka završila, a sudbina mu je bila zapečaćena. Od hvatanja nadalje, Englezi su ga tretirali kao izdajnika u pobuni protiv svog zakonitog kralja, premda Wallace nikada nije priznao Edvarda svojim vladarom. Bio je okovan i pod pratnjom engleskih vojnika odveden na putovanje koje je trebalo ulijevati strah, javni marš od Škotske do Londona, kako bi svi vidjeli da je najprkosnija figura pobune pala. Putovanje je bilo dugo i ponižavajuće. Prema engleskim zapisima, Wallace je najprije prevezen u Dumbarton, zatim prema Carlisle, a odatle kroz razne gradove prema središnjoj Engleskoj, prije nastavka puta na jug. Svaki korak puta bio je pomno organiziran kako bi lokalno stanovništvo prepoznalo najtraženijeg zatvorenika u kraljevstvu. U nekim gradovima nakratko je bio izložen, okovan u lance, kao upozorenje onima koji bi mogli simpatizirati Škotsku. Njegov izgled, koji se opisivao kao onaj visokog ratnika, ostarjelog ratom i progonstvom, odjevenog u dronjke i pod stalnim nadzorom, starko se razlikovao od epske figure koja je godinama prije inspirirala tisuće od mladog osloboditelja koji je nadahnjivao gotovo mitske priče. Wallaceov dolazak u London bio je politički događaj. Mnoštvo se okupilo kako bi ga vidjelo okovana, znatiželjno promatrajući čovjeka kojeg su Englezi prikazivali kao razbojnika, ubojicu ili čudovište. Za Edvarda I. njegovo hvatanje bilo je pokazivanje potpune moći. Posljednji neovisnički otpor bio je slomljen. Kampanja pacifikacije djelovala je dovršeno i preostalo je samo inscenirati kraljevsku pravdu. Wallace je odveden u londonski toranj, gdje je bio zatočen pod strogim nadzorom. Izvori navode da prije suđenja nije bio mučen, jer je Edward želio predstaviti formalan, iako namješten proces kako bi opravdao konačnu presudu. Suđenje nije kasnilo. Kralj je želio zatvoriti Wallaceovu priču javno, primjerno i trajno. La farsa del suđenja. Suđenje Williamu Wallaceu, održano 23. kolovoza 1305. u Westminster Hallu, bilo je manje pravni postupak, a više demonstracija političke moći. Od trenutka kada je zarobljen, Edward I. već je odlučio njegovu sudbinu. Vođa pobune morao je umrijeti na primjeran, ponižavajući i javan način, ne samo kako bi se kaznio njegov izazov, nego i kako bi se svakom mogućem pobunjeniku pokazalo da otpor protiv Engleske nema budućnost. Suđenje je dakle bilo ritual namijenjen legitimiziranju unaprijed napisane presude.
Nakon što je prebačen iz londonskog tornja, Wallace je uveden u veliku dvoranu okovan, okružen engleskim stražarima. Bio je to prostor izgrađen za svečane ceremonije s visokim stropovima, impozantnim stupovima i hladnim odjekom kamena. Tog se jutra, međutim, pretvorio u kazalište poniženja. Oko njega su se okupili plemići, kraljevski službenici, svećenici i znatiželjnici kako bi svjedočili trenutku u kojem će najpoznatiji neprijatelj Engleske biti formalno poražen. Edward I nije osobno prisustvovao suđenju, ali je njegova volja prožimala svaki kutak prostorije. Wallace je optužen za izdaju, ubojstvo, pljačku, palež i narušavanje kraljevskog mira. Bila je to optužba proturječna već u svojoj osnovi. Da bi bio smatran izdajnikom, morao je prisegnuti vjernost engleskom monarhu, što Wallace nikada nije učinio. Ta temeljna primjedba nije bila važna. Za suce koje je imenovao sam Edward, pravna logika bila je sporedna u odnosu na političku nužnost. Kada su optužbe iznesene, Wallace ih je slušao u tišini. Prema suvremenim izvještajima, odgovorio je samo na jednu optužbu. Ponovno je izjavio da ne može biti kriv za izdaju jer nikada nije bio podanik Edwarda I. Tvrdio je da se borio protiv Engleske kao legitimni neprijatelj, a ne kao neposlušni vazal. Njegove riječi nisu nimalo utjecale na namjeru suda, ali otkrivaju njegovu čvrstu držanje čak i u posljednjim trenucima života. Umrijet će kao slobodan čovjek koji je branio svoju domovinu, a ne kao pokajani zločinac. Optužbe su nabrajale njegovo sudjelovanje u pobuni, ubojstvo engleskih službenika i posebno pobjedu kod Stirling Bridgea, prikazanu kao čin barbarstva. Engleska je tu bitku smatrala zločinom, a ne legitimnim vojnim sukobom. Na suđenju su spomenuti i Wallaceovi upadi na sjever Engleske prikazani kao neopravdani masakri, iako su povijesno bili dio tadašnjeg rata. Svaki je događaj bio prelamao kroz englesku prizmu, iskrivljen kako bi podupro priču da je Wallace bio okrutni razbojnik. Nije bilo formalne obrane svjedoka u njegovu korist niti mogućnosti iznošenja argumenata. Suđenje nije bilo zamišljeno da ponudi ravnotežu, nego da ojača engleski narativ da je škotska pobuna bila nelegitimna. Wallaceova sudbina bila je odlučena prije početka suđenja. Trebao je biti pogubljen zbog veleizdaje najstrožom kaznom tadašnjeg engleskog srednjovjekovnog prava. Presuda je objavljena bez oklijevanja. Wallace je trebao biti odvučen od Westminster Halla do londonskog tornja, obješen gotovo do smrti, raskomadan, iznutrice izvađene, a zatim obezglavljen. Njegovo tijelo trebalo je biti rasječeno na dijelove koji su poslani u različite gradove kao upozorenje. Bila je to presuda osmišljena da ga uništi fizički i simbolički, pretvarajući njegovu smrt u predstavu namijenjenu zastrašivanju Škota. Nakon što je presuda izrečena, Wallace je vraćen u svoju ćeliju. Sud se razišao, zadovoljan što je obavio ritual. Ali vijest o suđenju brzo se proširila. Za neke Engleze to je bio logičan završetak dugotrajnog sukoba, za druge nepotreban pokazatelj okrutnosti. Među Škotima, čak i onima koji su sklopili sporazume s Engleskom, osjećaj je bio drugačiji. Uklanjanje Wallacea nije rješavalo napetosti u kraljevstvu. Naprotiv, pretvaralo je pobunjenika u besmrtnog simbol. U satima prije pogubljenja, Wallace je bio pod strogim nadzorom. Ne postoje zapisi koji bi upućivali na to da je pisao pisma ili posljednje poruke, iako kasnije tradicije sugeriraju da su njegovi posljednji trenuci bili mirni i prkosni. Ono što je sigurno jest da je njegovo suđenje bilo pažljivo, planiran spektakl usmjeren na uništavanje njegove slike, ali je u praksi samo povećalo njegovu aureolu žrtve. Brutalna egzekucija 1305. Jutro 23. kolovoza 1305 osvanulo je sivo nad Londonom. Zvona grada sporo su odzvanjala dok se rastuća gomila tiskala ulicama, privučena viješću da će toga dana biti pogubljen čovjek kojeg se Engleska godinama najviše bojala, mrzila i kojim je bila fascinirana, William Wallace. Za Edwarda I. Wallaceova smrt nije bila samo kazna.
već politički čin pomno osmišljen da uništi škotski moral i potvrdi njegovu apsolutnu vlast nad sjeverom. Egzekucija se pretvorila u javni spektakl čija je svrha bila jednako kazališna koliko i represivna. Wallace je iz svoje ćelije u londonskom tornju izveden još uvijek okovan. Lice mu je bilo ispijeno od zatočeništva, ali njegova je visina i fizička prisutnost i dalje ostajala dojmljiva. Nije mu bilo dopušteno jahati niti biti sproveden stojeći. Umjesto toga, kako je predviđala kazna za one optužene za izdaju, bio je vezan za kolica, nisku drvenu platformu i vučen konjima kroz prepune ulice. Taj ponižavajući put, koji je prolazio kroz velik dio grada, bio je sastavni dio egzekucije. Prikazivao je pobunjenika svedenog na nemoć i izloženog javnom porugu. Povorka je krenula od tornja, prelazila mostove, trgove i tržnice i završila u Smithfieldu, prostranom prostoru gdje su se tradicionalno izvodila javna pogubljenja. Za mnoge Londončane Wallace je bio ime obavijeno propagandom. Razbojnički ubojica, divlji izdajnik, neprijatelj kralja. Vikali su uvrede, bacali smeće i granje, neki čak i kamenje, iako je straža spriječavala da ga izravno pogode. Za druge, međutim, prizor je imao drugačiji ton. Lik osuđenika, iako zlostavljan, zadržavao je određeno prkosno dostojanstvo. Nije molio, nije se žalio, nije pokazivao očiti strah. Jednom u Smithfieldu Wallace je odvezan od kolica i doveden na vješala. Ondje je započela najokrutnija faza engleske srednjovjekovne kazne – vješanje, izvlačenje i raskomadanje. Ova metoda bila je osmišljena stoljećima ranije za kažnjavanje izdaje protiv kralja, smatrane najodvratnijim zločinom. Ipak, u Wallaceovu slučaju postojala je očita paradoksija. Nije mogao biti izdajnik monarha kojeg nikada nije priznao za svog suverena. No logika postupka nije imala veze s povijesnom istinom, već s prikazivanjem moći. Krvnik je Wallacea postavio na vješala. Nije se radilo o vješanju čija je svrha bila trenutačno usmrtiti, nego o kratkom vješanju, proračunatom da ga dovede do ruba gušenja, ali ne i do smrti. Tijelo mu se napelo, noge su tražile tlo kojeg nije bilo, uže mu se duboko zarezalo u grlo. Kada je bio blizu gubitka svijesti, spušten je. Gomila, naviknuta na ovakve rituale, promatrala je s očekivanjem. Slijedila je najbrutalnija faza. Wallace je djelomično svučen i čvrsto vezan za stol ili drveni blok. Krvnik je potom započeo zakonom predviđenu mutilaciju, vađenje utrobe. Počeo je dubokim rezom na trbuhu. Različite engleske kronike spominju da su, prema uobičajenoj praksi, izvađeni organi osuđenika bili polako spaljivani pred njegovim očima kao simbol pročišćenja i božanske kazne. Taj je proces, neovisno o kasnije dodanim varijacijama, imao za cilj produljiti patnju, a ne ubrzati smrt. Nakon toga slijedila je kastracija, čin namijenjen simboličnom uklanjanju mogućnosti da iznjedri novu liniju pobunjenika. Okrutnost postupka bila je jasna poruka. Svaki izazov kraljevskoj vlasti bit će uništen fizički, duhovno i društveno. U tom je trenutku Wallaceovo stanje već bilo kritično. Ostaje pitanje je li bio svjestan tijekom posljednjih muka, ali kazna je tekla sve do posljednje faze. Napokon, kada je patnja dovedena do krajnje granice, krvnik je Wallaceu odsjekao glavu. Njegova glava postavljena je na kolac i izložena na Londonskom mostu, tradicionalnom mjestu za glave neprijatelja kraljevstva. Bila je to nijema, hladna i trajna opomena svima koji su prelazili rijeku. Tako završavaju oni koji se suprotstave Edvardu I. Ali predstava time nije završila. Wallaceovo tijelo bilo je raskomadano na 4 dijela u skladu s presudom. Svaki je komad poslan u drugi grad od političke važnosti za Englesku, Newcastle, Berwick, Stirling i Perth. To što su 2 grada bila u Škotskoj imalo je posebnu svrhu, pokazati na teritorijima gdje je Wallace bio heroj da je Engleska apsolutno pobjedila. Dijelovi tijela postali su makabrični simboli engleske moći, izloženi tjednima prije nego što bi bili uklonjeni.
Brutalnost egzekucije imala je za cilj eliminirati Wallaceovu figuru iz škotskog sjećanja, izbrisati njegov utjecaj, iskorijeniti svaki ideal neovisnosti. Edward I zamislio je kaznu kao konačan čin. Međutim, učinak je bio potpuno suprotan. Umjesto da uništi njegovu ostavštinu, egzekucija je Wallacea pretvorila u mučenika. Iako je Škotska 1305. bila poražena, slika čovjeka koji se opirao do kraja preživjela je u usmenoj predaji, u samostanima, u narodnim pjesmama. Njegova je smrt bila toliko ekstremna da je, umjesto da zastraši Škote, potaknula duboko ogorčenje. Wallisova se priča nije završila na Smithfieldu. Njegova se uspomena proširila i s vremenom je postao nacionalni simbol koji će potaknuti nove pobune, posebno ističući lik Roberta Brucea, koji će uskoro preuzeti vodstvo škotske borbe. Mit, sjećanje i narodni heroj. Smrt Williama Wallacea 1305 nije okončala njegov utjecaj. Naprotiv, označila je početak duboke preobrazbe. Ono što je dotad bilo život jednog pobunjenika, improviziranog vojnika i diplomata bez službene podrške, počelo se pretvarati u legendarnu figuru čiji se utjecaj proširio daleko izvan njegova vremena. Wallace je od čovjeka kojega je progonila Engleska postao trajan simbol otpora, identiteta i škotske slobode. Njegova egzekucija, koju je Edward I osmislio kako bi izbrisao svaki trag pobune, postigla je upravo suprotno. Učvrstila je Wallaceov lik kao mučenika i moralni uzor budućim naraštajima. Tijekom prvih godina, nakon njegove smrti, sjećanje na Wallacea širilo se ponajprije usmenom predajom. U selima, gostionicama i seoskim domovima Škoti su govorili o ratniku koji je porazio Englesku kod Stirlinga, koji se bez straha suprotstavio Edwardu I i koji je umro na tako brutalan način, a da se nikada nije odrekao svoje stvari. Iako škotsko plemstvo, podijeljeno vlastitim unutarnjim borbama, nije uvijek javno priznavalo Wallacea, narod ga je prihvatio kao primjer hrabrosti pred tiranijom. Te su se pripovijesti pretvorile u temelj mita koji je rastao s vremenom. Na političkoj razini njegov utjecaj također nije nestao. Godine 1306, samo godinu dana nakon egzekucije, Robert Bruce preuzeo je škotsku krunu i obnovio rat za neovisnost. Iako je Bruce imao ambivalentan odnos s Wallaceom i u određenim trenucima sklapao sporazume s Engleskom, nije bilo sumnje da je Wallaceova žrtva ponovno raspirila nacionalni duh. Mnogi muškarci koji će se boriti uz Brucea u Bannockburnu sjećali su se Wallacea kao simbola borbe, a odjek njegova mučeništva i dalje je odzvanjao među ratnicima. Ako je Wallace podbacio kao vojni vođa kod Falkirka, njegova je smrt ipak uspjela kao moralni poticaj za novu fazu otpora. Tijekom 14. stoljeća monaške kronike počele su uključivati Wallacea u svoje zapise, premda ograničeno. Monasi, uvijek oprezni s političkim pojedinostima, spominjali su ga kao vođu pobune, ali su isticali i njegovu odlučnost te ključnu ulogu u Stirlingu. Ti rani tekstovi, iako kratki, potvrđivali su njegovo postojanje i čuvali podatke koji će kasnije poslužiti kao temelji za razrađenije pripovijesti. Ipak, njegova je legenda doista počela poprimati oblik 2 stoljeća kasnije, kada su ga poezija i književna tradicija pretvorile u epskog junaka. Ključni trenutak u toj evoluciji dogodio se oko 1477. kada je škotski pjesnik Slijepi Harry sastavio The Wallace, opsežno djelo u stihovima koje je pripovjedalo život ratnika. S više od 11.000 stihova poema je miješala povijesne činjenice s izmišljenim elementima, idealiziranim junacima, izmišljenim govorima i epizodama koje nikada nisu postojale. Djelo je prikazalo Wallacea kao moralnog paladina, gotovo nepogrešivog, apsolutnog branitelja siromašnih i nemilosrdnog uništavatelja engleske tiranije. Iako povijesno pretjerana, poema je postala ključno djelo za oblikovanje kasnosrednjovjekovnog škotskog identiteta, osobito u razdoblju kada je Škotska tražila vlastite kulturne definicije nasuprot engleskom utjecaju.
The Wallace postigao je ogroman uspjeh. Postao je jedno od najčitanijih dijela u Škotskoj tijekom stoljeća, osobito nakon izuma tiskarskog stroja. Njegov je utjecaj bio toliko snažan da su mnoge anegdote koje je narod smatrao povijesnima, poput romanse s Marion Braidfute, domoljubnih govora, dramatičnih dvoboja i nadljudskih podviga, potjecale izravno iz mašte slijepog Harrya. Na taj je način povijesni Wallace bio apsorbiran u književnu figuru, a stvarni junak pretvoren je u snažan kulturni simbol koji je nadilazio dokumentarne zapise. S vremenom je Wallace počeo predstavljati i moderne vrijednosti, slobodu, pravdu, nacionalni identitet i otpor ugnjetavanju. U 18. i 19. stoljeću, tijekom političkih napetosti između Škotske i Engleske i uspona književnog romantizma, Wallace je ponovno oživljen kao simbol škotskog ponosa. Pjesnici poput Roberta Burnsa spominjali su ga u svojim dijelima. Povjesničari, umjetnici i dramatičari uzimali su ga kao inspiraciju. U seoskim spomenicima, improviziranim kipovima i narodnim pjesmama, njegov duh je hodao uz narod koji je i dalje raspravljao o svojoj budućnosti unutar Ujedinjenog kraljevstva. Godine 1869. podignut je Wallaceov spomenik u Stirlingu, kamena kula koja dominira krajolikom, gdje je ratnik postigao svoju najslavniju pobjedu. Kula, vidljiva kilometrima unaokolo, ubrzo je postala odredište domoljubnog hodočašća. U njezinoj unutrašnjosti izloženi su predmeti pripisani Wallaceu, uključujući i mač golemih proporcija, čija je autentičnost upitna, ali čija je simbolična vrijednost neupitna. Ovaj je spomenik zapečatio konačnu transformaciju Wallacea iz povijesne u kulturnu memoriju. Više nije bio samo lik iz prošlosti, nego nacionalna ikona. U 20. i 20. stoljeću njegova je legenda nastavila rasti, prilagođavajući se modernim jezicima. Kazališne predstave, povijesni romani i dokumentarci nastavili su reinterpretirati njegov život, ponekad naglašavajući ratnika, ponekad mučenika, a ponekad politički simbol. Film Braveheart iz 1995. približio je njegov lik globalnoj publici, premda uz golema povijesna odstupanja. Iako je film popularizirao brojne izmišljene elemente, također je obnovio svjetski interes za istinsku povijest škotskog vođe. Mnogi gledatelji koji su Wallacea otkrili putem filma na kraju su dublje istražili povijesnu dokumentaciju koja je nadahnula njegov lik. Danas William Wallace i dalje zauzima središnje mjesto u škotskom identitetu. Njegov život, obilježen nejednakom borbom protiv dominantne sile, smatra se pretečom modernih vrijednosti zemlje. Unatoč iskrivljenjima tradicije i mitovima nakupljenima tijekom stoljeća, povijesna figura i dalje opstaje. Čovjek rođen u malom plemstvu, bez dinastičkih ambicija, koji je poveo pobunu u ime slobode svoje zemlje. I tako, od odjeka njegove brutalne smrti 1305. pa sve do danas, Wallaceov lik nastavlja projicirati svoj utjecaj kroz povijest, spreman nadahnuti i preoblikovati škotsku pripovijest u svakoj novoj generaciji, dok suvremena istraživanja nastoje točno rekonstruirati stvarni život iza mita koji je dominirao stoljećima.